Za svoje poslovanje u 2019. godini trgovačka društva u vlasništvu grada od gradskih su vijećnika dobila zeleno svjetlo. Uz izvješća Vodovoda, Komunalca, Brod turista i Razvojne agencije grada Slavonskog Broda, na dnevnom redu sjednice koja se održala putem videokonferencije, našlo se i izvješće Brod plina. Konstatiram da smo sa 16 glasova za, 0 protiv i 8 suzdržani od 24 prisutna vijećnika usvojili ovo izvješće. No prije odobravanja izvješće je izazvalo raspravu koja je ponovno otvorila temu zagađenja zraka u Slavonskom Brodu. U gradu prvaku po zagađenom zraku, ne samo u Hrvatskoj, nego reklo bi se i u cijeloj Europskoj uniji, mi danas raspravljamo o Brod plinu, dakle o distributeru i korisniku energenata koji spada u fosilna goriva. Vijećnike je, kako su istaknuli, zanimalo zašto se o problemu onečišćenja opet šuti, umjesto da se poduzmu konkretni koraci. Grad Brod nije nikad napravio ni strategiju, ni akcijski plan, niti je forsirao projekte u svezi obnovljivih izvora energije, a postoje velike mogućnosti, pogotovo povlačenje sredstava iz Europske unije i ulaganja u investiranja, dakle u obnovljive izvore energije. Iz Brod plina dobili su obavijest o tome što je sve do sada učinjeno kako bi emisije štetnih plinova bile što manje. Što tiče onečišćenja, evo mogu samo reći da smo mi prelaskom svih kotlovnica, znači na grijanje prirodnim plinom, višestruko smanjili, znači sve emisije i sumporovog oksida i dušičnih oksida, što je najbitnije, CO2 je nešto ostalo, međutim i to je u pola smanjeno. Na sjednici je sa 14 glasova za prihvaćeno izvješće o radu Komunalca. Videokonferencija je iskorištena i kako bi se tražili odgovori. Vijećnicu Slavicu Lemajić zanimalo je zašto pojedine ulice nakon nevremena u kolovozu nisu bile očišćene. Bilo je više tih ulica gdje smo mi jednostavno nismo mogli sve stići. Znači, išli smo od onih težih slučajeva gdje je ometalo promet, gdje je to bilo na prometnicama, gdje to bilo na pješačkim stazama. To je trajalo kroz vrijeme. Točno je da to nije baš tako jednostavno. U cijelom tom nevremenu stradalo je 69 stabala. Jedna od točaka dnevnog reda bio je i polugodišnji izvještaj o izvršenju proračuna grada Slavonskog Broda te izvješće o radu gradonačelnika u prvoj polovici 2020. godine. Oporba se dotaknula i pitanja plaća i naknada. Naime, u ovom izvještaju stoji da su gradonačelni, zamjenici, pročelnici gradskih upravnih odjela te ravnatelji gradskih ustanova u smanjenje osnovice plaće sudjelovali na način da im je isključivo za mjesec travanj 2020. dodatno obustavljen dio plaće. Gradonačelniku i zamjenicima gradonačelnika umanjenje iznosilo 10%, dok je pročelnicima i ravnateljima umanjenje iznosilo 3% bruto iznosa plaće, što je apsolutno pohvalno. No mene zanima zašto se to nije napravilo i nastavilo za razdoblje ožujak srpanj kao što je to bio slučaj sa vijećničkim naknadama. Podsjećamo, odluka o obustavi isplate naknade članovima gradskog vijeća i radnih tijela zbog izvanrednih okolnosti uslijed epidemije izglasana je u travnju. 18. sjednica gradskog vijeća bila je 7. koja nije održana u Velikoj vijećnici, već zbog epidemiološke situacije u alternativnom obliku.